Ajmo zaokrenuti, mi stanemo, oni idu. Ivane, crkvu. Ajde, bro. Transparent je u povijesti. Samo nećemo stvarati. Meni je jedino sad što je dao. Danas listu, to je narod koji je u stvari došao i sretan je što je predao svoju listu za izbore koji će se održati 5. srpnja, na kojima će se pokazati koliku snagu ima ova koalicija Domovinskog pokreta. Hvala vam svima koji ste nas pratili u ovoj predkampanji. Nadam se da ćemo se viđati i u sljedeća 2 tjedna do izbora. Već se u ovoj predkampanji vidjelo u stvari kuda sve ovo skupa ide i u kojem smjeru se kreću pitanja, u kojem se smjeru kreću strelice koje dolaze iz ovog duopolskog, ja bih rekao, SDP-a i HDZ-a koji vlada ovom Hrvatskom već 20 godina i čija će vladavina završiti 5. srpnja. Oni imaju... Oni kao i obično imaju samo jedan cilj, a taj cilj je naravno, kako ja to volim reći, da sjaši Kurta, uzjaši Murta. Njima je sasvim svejedno koji će hranidbeni lanac dalje nastaviti pljačkanje Hrvatske, koji će dalje nastaviti omalovažavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti raseljavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti sve ove stvari koje tište hrvatskog čovjeka, a o kojima oni ne govore. Mi želimo svima puno sreće i političkog uspjeha u ovoj političkoj areni. I reći ću ovdje ispred ovog svetog zdanja Hrvatskog sabora kojemu ćemo vratiti dignitet, kojemu ćemo vratiti ono poštovanje i kojemu ćemo vratiti ponos da hrvatski građani imaju gdje uprijeti oči kada traže pravdu. Poručujem svima, a posebice svojim političkim protivnicima koji, zahvaljujući onima koji im pomažu, šalju poruke da se ja, ne daj Bože, bojim njih, sučeljavanja s njima, razgovora s njima o bilo kojoj temi, u bilo kojoj doba dana i noći. Poslušajte me dobro. Dakle, nemojte se više skrivati iza demokratske procedure, iza vama sklonih urednika i televizijskih i medijskih kuća. Pozivam vas s ovoga mjesta da izaberete stadion, sportsku dvoranu ili bilo što drugo u ovoj Hrvatskoj, da se nađemo i da razgovaramo pred narodom. Pozivam vas da odaberete stadion u Zagrebu ili dvoranu u Zagrebu, Gradski vrt u Osijeku ili dvoranu u Osijeku, Kantridu, Poljud, ako se bojite iz nekog razloga, može biti to i u Frankfurtu, može biti u Minhenu, može biti u Dublinu, može biti bilo gdje.